U prepunoj dvorani Dražena Petrovića pred gotovo 4000 navijača atmosfera je bila, najblaže rečeno, užarena. Navijači malo nogometnog kluba Futsal Dinamo pokazali su kako se pomoću discipline i zajedništva živi nogomet. Roditelji s djecom, navijači, ali i neki bivši igrači bili su dio atmosfere, svi u želji da se srcem navija. Prelijepa Draženova dvorana je dugo godina bila, znači, jedna od najpoznatijih sportskih mjesta u gradu, ali mislim da svi ovih godina nije doživjela još ovakvu atmosferu. Iako je kroz ovu dvoranu prošao velik broj sportskih, uglavnom košarkaških imena, sada ona postaje mjesto za obiteljsko okupljanje uz mali nogomet. Mislim da Zagrebu fali ovakve atmosfere, ovakve pozitivne, ja bih rekao, energije. Ja se nadam da će ovo, što je već i do sada je preraslo u jedan, ja bih rekao, ipak ozbiljno masovan pokret, pa jako dobra zabava doći ovdje pogledat, osjetiti ovu atmosferu i drago mi je da ste i sami primijetili da je jako puno roditelja s djecom došlo ovdje, da djeca osjete šta je to. I navijači su imali samo riječi hvale. Pa idem non stop na utakmice i pratim ovaj naš Dinamo, vodim djecu često, ovo je moja domaća atmosfera. Znači, ovo je naša zagrebačka domaća hrvatska atmosfera, vidjeli ste bez jednog izgreda sa stotinama djece. A da odlična atmosfera i publika znače igrač više, dobro zna i bivši reprezentativac Dario Šimić. Ne možete vjerovati koliko igrači više imaju snage kad osjete ovu atmosferu, sigurno igraju 20% bolje. I sam ljubitelj malog nogometa ponosan je na atmosferu i navijače. Mi smo svi odrasli na malom nogometu, mali nogomet nam je u krvi. Normalno, poslije smo išli u profesionalizam u veliki nogomet, ali mali nogomet ostaje uvijek velika ljubav. Ponosan je bio i Tomo Šokota, sada profesionalni igrač malog nogometa. Pa to je to. Ne može se ova ljubav koju ovi navijači prikazuju, teško je to. Nisam to nigdje osjetio. Dakle, vidi se ovdje ljubav, podrška. I evo, i mi smo dali sve od sebe. Uz to što je predstavio dobar nogomet, cijeli projekt imao je i humanitarni karakter, koji je rezultirao suradnjom s udrugom Palčići. Ovo je večeras i veliki događaj. Organizirali su navijači i ovim su pokazali da, osim što imaju veliko srce za navijanje i podršku svojem klubu, imaju i veliko srce za naše najmanje heroje Palčiće. Kažem, evo, i među ovim navijačima ima roditelja naših Palčića. I na kraju možemo samo dodati Palčić gore za sve navijače.